Fascinantno. A kad ja gađam tako nešto, onda... A, u pičku materim, iza otoka! Isusa ti boga, iza otoka me pogodim, a ovo je rage quit sad, nema, ovo nema uopće dalje igranja. Uopće nema dalje igranja, cijela igra s betošipovima, nema šanse da mi, da bi ovo uspio napraviti.